Dragi vjernici, ne trebam vam posebno govoriti, a svi to osjećamo u svome srcu, kako je današnje vrijeme jako teško. Pritisnuti smo različitim nevoljama, kušnjama, križevima, nazovite to kako hoćete. Jako je teško danas ostati na pravome putu. Braćo i sestre, slaba je naša vjera. Pa slaba je vjera mnogih danas i u crkvi koji bi trebali biti primjeri vjere. I među nama crkvenim službenicima slaba je vjera. Zašto je to tako? Nije li naša vjera previše ljudska? Nedostaje li našoj vjeri ono što je najpotrebnije da ima? Nedostaje li našoj vjeri silina i snaga Duha Svetoga? Ma što Isus veli, bolje je za vas da ja odem, jer ako ja ne odem, nećete primiti Duha Svetoga, snagu i branitelja vašega. Naša vjera će ostati ljudska, naša vjera će ostati posve krhka i slaba ako u svoj život svako od nas ne pusti snagu i silinu Duha Svetoga. I to je, braćo i sestre, ono što nam je danas najpotrebnije. Pa sveti Antun Padovanski je imao u sebi puninu Duha Svetoga. Što znači biti svet? Pa biti svet znači pustiti da Duh Sveti u meni djeluje, da Duh Sveti živi u meni, da Duh Sveti misli u meni, da Duh Sveti govori u meni, da Duh Sveti djeluje u meni. Pa djeluje li u nama Duh Sveti ili mi djelujemo snagom svoje vlastite volje? Svojom pameću, svojim snagama i uvijek padamo na istim stvarima. Braćo i sestre, sjećajući se svetog Antuna Padovanskog, mi se sjećamo sveca koji je u sebi nosio puninu Duha Svetoga. Zato sve što je govorio, sve što je činio, bilo je, tako da kažem, filtrirano kroz Duha Svetoga, pročišćeno kroz snagu Duha Svetoga. I to trebamo i mi danas dozvoliti da Duh Sveti živi u nama, da djeluje. I onda će naša vjera biti jaka. Kada se oslonimo na Duha Svetoga, jer Isus Krist je tako želio za naš život da ode svome ocu, kaže Isus, ako ja ne odem, nećete dobiti onoga koji će biti snaga vašega života. Zašto je važno pustiti da Duh Sveti živi u nama? Pa evo Isus nam govori zašto je to važno. Kaže Isus, Duh Sveti poučit će vas tri važne stvari u vašem životu. Isus kaže, poučit će vas što je grijeh, što je pravednost i što je osuda. Pa zašto danas živi grijeh? Zašto se danas opravdava grijeh? Ne samo kod ljudi koji ne vjeruju u Boga, nego grijeh se danas čak opravdava u samoj crkvi. Pa pronalazimo različite izgovore da opravdamo i sam grijeh, koji je u suprotnosti s onim što je Isus govorio i što je nauk Svetoga Pisma. Zašto? Ma zato što nema Duha Svetoga. Kada nemaš Duha Svetoga u sebi, tada je sve dozvoljeno, tada nema grijeha. O tim stvarima je govorio sveti Antun Padovanski. Kada čitate njegove propovjedi, braćo i sestre, mi danas njega zamišljamo kao romantičnog sveca, zanesenjaka, drži u jednoj ruci Ljiljana, u drugoj Isusa, onako pjesmice pjevuši, međutim, govor svetog Antuna je bio jako tvrd. Kad bi on došao u današnje crkve, kada bi uskrsno od mrtvih počeo propovijedati, oni koji kažu da vole svetog Antu, bježali bi kroz crkvena vrata kad bi čuli što bi on danas govorio.
Zato je važno, braćo i sestre, da Duh Sveti živi u nama i onda ćeš znati što je grijeh, što nije grijeh. Imaćeš dar razlikovanja duhova koji je danas najpotrebniji dar u katoličkoj crkvi. A kakav je to dar? Ma da razlikuješ što dolazi od Boga, što je u skladu sa Svetim pismom, da znaš što dolazi od đavla, što je zamka đavla u tvome životu i da znaš što dolazi od tvoga ljudskoga duha. Jer tri duha djeluju sve u svijetu. Božanski duh, đavolski i naš ljudski duh, duh sebičnosti. Braćo i sestre, ako Duha Svetoga nemamo u svome srcu, ma đavao će nas prevariti i čak će nas uvjeriti da ono što radimo da je to dobro u Božjim očima. Pa pogledajte što se danas radi u crkvi. Neki opravdavaju u crkvi protunaravne grijehe i kažu nije tako Isus mislio. Ma ko si ti da misliš ako ne misliš u Duhu Svetome? Pa sve što vidimo danas, kaže Sveti Pavao, sve provjeravajte. Dobro zadržite, svake se sjene zla klonite. Pa kako ćeš prepoznati danas u ovome svijetu gdje se sve promiješalo, sve izmiješalo, ova tri duha kao jedno klupko su postale. Kako ćeš prepoznati što je u skladu sa Svetim pismom i tradicijom, ako Duha Svetoga u sebi ne gajiš i ne zalijevaš? Braćo i sestre, dok imamo vremena, vraćajmo se na Božji put. Budimo na Božjem putu i nemojmo se uznemiravati kad i najbliži članovi naše obitelji ne žele vjerovati i ne žele ići Isusovim putem. Pa kaže Isus, kad u mene povjerujete, kad stavite mene na prvo mjesto u svome životu, pa donijet ću mač razdijeljenje, razdvojit ću oca od sina, razdvojit ću ćerku od majke. Mi trebamo po svaku cijenu ostati Isusovi. A oni koji ne slušaju taj govor i koji se neće obratiti, mi trebamo blagosivljati i Bogu predavati, jer čovjek ne može mijenjati čovjeka, makar ti bio i najmiliji, makar bio meso od tvojega mesa, čovjek čovjeka ne može promijeniti. Jedino Duh Sveti mijenja ljudska srca. Zato, braćo i sestre, blagosivljajte jedni druge, molite se Duhu Svetome svaki dan. Blažena Elena Guera rekla je na početku prošloga stoljeća, kada piše papi Leonu XIII, mnoge pobožnosti žive danas u crkvi, to je lijepo, i devetnice, ali ona najvažnija, to je najvažnija devetnica Duhu Svetome. Kada se moliš Duhu Svetome svaki dan i kada zazivaš pomoć i silu i snagu Duha Svetoga, tada te nosi Duh Boži na krilima, tada možeš ono što svojom snagom ne možeš, tada ti Duh Sveti daje snagu.